Zahvaljujem potpredsjedniče, uvaženi državni tajniče. Pa moram priznati da kada sam prvi put onako na brzinu prolistao ovaj zakon nisam baš bio na čistu hoće li on promijeniti nešto na bolje ili neće. Osobito pod dojmom pojedinih i medijskih natpisa o povećanju kazni, o udaru na džep vozača, o drakonskim kaznama, o standardu građana i sl. Međutim, ako bolje pogledamo na prekršajne sankcije u ovom zakonu odnosno na povećanje tih sankcija, vidimo zapravo da su one usmjerene najviše prema onima koji učestalo i koji zapravo značajno krše prometne propise, tzv. recidiviste, i upravo su to skupine koje čine zapravo najteže prekršaje, ponavljaju ih i zapravo predstavljaju najveću opasnost u samome prometu. Također ovim zakonskim prijedlogom predviđa se mjera privremenog oduzimanja vozila i zanima me da li se razmišljalo i o mjeri trajnog oduzimanja vozila za one recidiviste koji će ne samo 2 puta biti pravomoćno kažnjeni nego kojima ni ta mjera privremenog oduzimanja vozila kroz određeni broj godina neće biti dovoljna škola, dovoljna pouka odnosno dovoljna mjera da ih se, možemo to tako reći, makne sa prometnica, te jednako tako imamo li kakvu projekciju odnosno statistiku prema kojoj bi mogli predvidjeti kolika bi brojka bila takvih privremeno oduzetih vozila na godišnjoj bazi temeljeno na dosadašnjim odnosno na prijašnjim godinama. Više-manje već je u ovoj današnjoj raspravi dosta toga rečeno pa se ne želim previše ponavljati, ali osvrnuo bih se ovdje na članak 32. i 229. u onome dijelu koji se zapravo veže na kažnjavanje onih vozača koji se ili ne žele zaustaviti na zahtjev policije, na zahtjev policijskoga službenika odnosno na one koji ne žele dati podatke naknadno o tome koje je vozilo vozio i tada nam se u praksi zna dešavati da upravo ti recidivisti voze ili pod utjecajem alkohola ili bez odgovarajućih prometnih odnosno vozačkih dozvola ili pod zabranom sa oduzetim vozačkim dozvolama i tada kalkuliraju i računaju da im je manja kazna ako se ne zaustave na znak policije, na znak prometnoga policajca nego da budu zaustavljeni i plate kaznu i budu podvrgnuti i alkotestiranju i sl. Zato razmišljam da bi možda bilo dobro povećati te kazne, vidim da je članak 229. već izmijenjen, da su te kazne povećane, ali u ovome dijelu gdje se vozači zapravo odbijaju zaustaviti, smatram da oni samim tim bijegom još i dodatno ugrožavaju promet i sudionike u prometu, tako da bi te kazne možda mogle biti veće upravo zbog toga da ne bi dolazilo do kalkuliranja da li im se isplati uopće zaustaviti kada ih policija zaustavlja ili ne. Također, ispravite me ako griješim, bilo bi možda razmisliti da se uvrsti odredba da se mogu privremeno zadržati i teretna vozila stranih državljana odnosno stranih registarskih pločica kako bi se kazna mogla naplatiti pravnim i odgovornim osobama koje dolaze iz drugih zemalja. Naime, mislim da tu mogućnost trenutno imaju za sada samo inspektori cestovnoga prometa, a policija ne. I sada se kazna može naplatiti samo stranome vozaču, ali ne i tvrtci, čime se zapravo stavljamo u nepovoljan položaj domaće tvrtke koje zapravo plaćaju takve kazne, a ne samo njihovi vozači. Iz svih ovih podataka koji su nam dostupni i koje imamo možemo iščitati da je prošle godine na našim prometnicama život izgubilo čak 316 osoba, evo nažalost u mojoj Karlovačkoj županiji čak njih 14, ali ako će se zbog odredbi ovog zakonskog prijedloga spasiti barem jedan život, ako ćemo barem jednoga tog recidivista, svakog tog koji je opasan i za sebe i za ostale sudionike u prometu ukloniti sa ceste, tada smatram da smo već sa ovim zakonom, sa ovim zakonskim prijedlogom napravili dobru stvar i napravili korak prema naprijed. Naravno, ovakve zakonske izmjene ne bi trebale ostati usamljene, smatram da bi ih trebalo pratiti, a čuli smo to i u današnjim raspravama, i svakako sanacija crnih točaka na našim prometnicama. One su identificirane, poznate su, ali također nose dobar dio u toj našoj crnoj statistici i naravno prevencija koja ne bi trebala kretati od autoškole, ne bi trebala kretati niti od srednje osnovne škole, trebala bi kretati od samoga vrtića, naime pogotovo vezano na
reći ću to tako, pošast mobitela koja je svakog dana sve veća i veća. Vidimo da se mobiteli zapravo postaju svakodnevni dio naših života, nažalost i života naše djece, pa već od vrtića, osnovne škole pa nadalje su i djece i mladi vezani uz mobitele i to se nastavlja dalje i u njihovom sudjelovanju u prometu, bilo na biciklima, bilo u vozilima i kao što ste sami rekli u svom uvodnom izlaganju, sve više i više raste broj nesreća koje su zapravo uzrokovane, možemo to reći, neobjašnjivim skretanjima u suprotnu traku ili izlijetanjima sa ceste koji su u velikoj većini, vjerujem, uzrokovani korištenjem mobitela za vrijeme vožnje i tu bi spomenuo možda čak i gore od samoga telefoniranja i pisanje poruka, čitanje poruka i tipkanje na takve mobitele. Nisam stigao kolegici Petrijevčanin replicirati, ali spominjala je sankcije za sve one neodgovorne vozače, za sve one roditelje koji voze svoju djecu i ne vežu ih na stražnim sjedištima. Slažem se s njom i tu se smatram da kazne stvarno moraju biti drakonske. Tu bi spomenuo nažalost na još jednu pojavu koju još uvijek možemo vidjeti na našim cestama, to je pojava da vozači, roditelji djecu voze i na prednjim sjedištima, da voze na suvozačkim mjestima, u krilima, znamo šta se dešava i prilikom najmanjega kočenja i po meni tu bi kazne trebale biti čak i puno veće nego što su u ovome zakonu, tu ne bi trebalo imati milosti niti prema kome jer to nije stvar više niti nemara ili nepažnje nego nečega puno težega i čime bi se trebale pozabaviti i neke druge službe, možda čak i od socijalne službe pa nadalje. I da zaključim, sam ovaj zakon mora odraditi, vjerujem da će odraditi svoj dio, sanacija crnih rupa o kojima smo govorili, zapravo poboljšanje uvjeta na samim našim cestama, neka odradi svoj dio, a prevencija od malih nogu neka odradi svoj dio i smatram da ćemo tada imati i manje crnu statistiku u ovom našem Saboru. Hvala.